Jednu vježbu naših odvažnih padobranaca posjetio je i sam poglavnik. Padobrancima diže se i snimatelj hrvatskog žikopisa. Nad glavnim gradom nezavisne države Hrvatske. Prva dužnost nakon spuštanja spremiti padobran. Povelja ugovora između nezavisne države Hrvatske i Republike Slovačke o uređenju uzajamnih pravnih odnosa. Ugovor potpisuju opunomoćeni ministar Republike Slovačke dr. Pjeter i državni tajnik u Ministarstvu vanjskih poslova dr. Turinan. Prinski odpravnik poslova u Zagrebu, preuzvišeni Jöntile, predao je hrvatskom časniku, poručniku Anti Patarčiću odlikovanje za hrabrost i zasluge koje mu je podijelio maršal Mannerheim za sudjelovanje u ratu protiv Sovjeta u zimi 1939. i 1940. godine.